Mladi par Viktor i Antonija odlučili su živjeti na djedovini koja se nalazi na području općine Netretić. Gdje je nekad bio sjenik, danas je prekrasna prizemnica. Prijavili su se na javni poziv Karlovačke županije i u sklopu stambenog programa za mlade bespovratno dobili 6.000 eura. To nam je bio dobar zamah da krenemo u ovaj projekt. Mi se borimo za svaku obitelj, posebno potičemo i one koji se žele doseliti u našu županiju i veselimo se naravno svakoj novoj obitelji koja ostane. U Netretiću je i novi vrtić. Biće mjesta za jednu jasličku i 2 vrtićke skupine. Sanirano je klizište pokraj osnovne škole, a škola je dobila energetski obnovljenu fasadu. Područna škola u Jarčem polju odnedavno ima novu dvoranu. Ima svu opremu, te ima i čak penjački zid sa kamenima po kojima se možemo penjati. Možemo se baviti puno aktivnostima i na tjelesnom i poslije tjelesnog. U Kunićima Ribničkima iz Fonda Solidarnosti je obnovljena crkva Svete Katarine iz 19. stoljeća. Stradala je u potresu. Ovaj projekt pokazuje i dokazuje da u svaki kutak naše županije dolazi evropski novac. Netretić je možda jedna od najljepših pozornica za svjetske sportske događaje. Nek potpišu ugovor na 10 godina, 20. Pritom je nezaobilazan stari grad Novigrad. Kule stradale u požaru uspješno su obnovljene, kako bi im se opet mogao diviti cijeli svijet.